Nakon gotovo pola godine ne naziru se pomaci u rješavanju problema dužnika u švicarskim francima. Stoga je udruga Franak prosvjedovala na Markovu trgu u Zagrebu zbog, kako kažu, pasivnosti institucije. Ista ograda, ali novi prosvjed. Ovoga puta udruga Franak koja je poslala jasnu poruku vladajućima. U udruzi su nezadovoljni zbog pasivnosti institucija u rješavanju problema dužnika kredita u švicarcima, te traže osnivanje saborskog istražnog povjerenstva. Radi utvrđivanja tijeka novca u slučaju Franak, tako da se ne mogu više puštati u javnost informacije da banke nešto gube, a šta nije istina, nego mi tražimo da se utvrdi stvarni tijek novca, da vidimo koliko su zadužene, na koji način i kako je taj tijek novca išao, tako da se na temelju toga može postići nekakvo pravedno rješenje da niko nije oštećen. Oko 150 prosvjednika tražilo je donošenje zakona o povratu preplaćenih kamata, te zakona o ukidanju valutne klauzule u postojećim kreditima, kao i moratorij na ovrhe i deložacije sve do donošenja zakonske regulative. Jel ne želim ostaviti svom sinu ili bilo kome da plaća kredit umjesto mene još 60 godina? Tako je. S prosvjednicima je razgovarao predsjednik Hrvatskog sabora Josip Leko, a tema je bio prijedlog izmjene zakona o zaštiti potrošača, koji je predložio Josip Kregar. Banke su lukave, a sad smo i mi odlučili biti lukavi. Ako oni koriste svaku moguću rupu u zakonima, idemo mi napraviti to da ne mogu koristiti takve rupe, nego da ih vi iskoristite u vašem interesu da riješimo. Još jednom je odgovornost usmjerena prema vladajućoj garnituri. Oni su ti koji determiniraju prilike, a građani im trebaju jednom u 4 godine ili ne znam, tu tamo, recimo još kad su predsjednički izbori, i onda se kroz taj placet građanski normalno misli vladati u njihovo ime. Iako su zadovoljni otišli s Markova trga, aktivisti tvrde da se gadno varaju svi oni koji misle da će oni odustati, jer ih ova situacija čini nervoznim i utječe na njihovo zdravlje. Marko Hadžur, N1 Zagreb.